Blast Door. Blast Lock. Ha, jedno je sigurno. Ovdje se uvijek radi, ovdje uvijek ratno. Kako znaš John Wallen ili ti Bunkerman da je ovdje uvijek ratno? A kad vidiš količinu alata i količinu ono materijala, predmeta, stvari na radnim stolovima, onda vidiš što su CD-evi. E, moj John Wallen, koji su CD-evi. Znači, ja neću vam šta, ako ne prepoznate šta ovaj stroj, meni je veoma žao. Od antigravitacijne mašine cipale, to je spance. E, a bez brusilice, bez alata, ono, maske i tih stvari. I kamere, i interneta, i sad čuvara. Jel' tako, mare? Mare! Uvijek je radno. Vidi se to i po količini smeća, i po količini materijala. I po protočnim kablovima. I po sve, evo. I po mobitelu koji sad zvoni. Aj, aj. Znači, ovdje je uvijek radno. Čemu znaš John Wallen da je radno? Pa vidiš će već da je ono. Se rade neke uvijek. A, svašta. Kutije, alati, materijali, šajbe, vide, kokice, kikiriki, grobice, vide, sve. Uvijek je radno John Wallen. Uvijek je radno, uvijek je radno. Uvijek je radno, John Wallen. Kod tebe. Ajme, John Wallen, ti imaš stotine boja. Stotine i tisuće alata. Da, jer je uvijek radno, a? Eto, tako vam je na svetici, ono, kariola i stotine kila željeza, jer ovdje samo željezo pali ovdje. Daska dali od tavalona pa na gore. Pa rad za varenje i Roka i Miki. Thank you for watching. Just a John, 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 John.